Svaki dan učiniti nešto dobro. Svaki dan učiniti nešto dobro. Dali su tako svoju zakletvu najmlađi izviđači poletarci danas u Osijeku, na njihov dan, dan izviđača. Pridružili su se time najvećem svjetskom pokretu mladih. Nakon nekoliko mjeseci priprema dobili su svečanu izviđačku maramu koja je znak prihvaćanja izviđačkih načela. Nažalost, društvo danas, kažu izviđači, ne prepoznaje što je to izviđaštvo. Povezuju nas sa prirodom, šumom i to je to. Definitivno mi u šumi i u prirodi provodimo sva naša načela, ali izviđaštvo je odgoj za život. Ono je izvan institucionalno obrazovanje i razvoj jedne mlade osobe ka pozitivnim vrijednostima, pozitivnim vrlinama, ka uspjehu u svom nekim budućim životnim interesima. To je izviđaštvo. Izviđaštvo razvija zrele, odgovorne, mlade ljude sposobne jednog dana preuzeti ključne i odgovorne uloge u ovom društvu. Mladi su, kažu, puno više okrenuti novim tehnologijama, sve manje prirodi, što pokazuje i relativno mali broj izviđača u Osijeku. Tek ih je 200-tinjak. Dio našeg programa je dosta interesantan, dosta je atraktivan za djecu, međutim, nažalost, još uvijek ne možemo probiti onaj još uvijek ustanjeni običaj kod djece, a to je onaj nesretni kompjuter. Ja kažem, svi se mi pokušavamo boriti, nažalost, ne možemo bez kompjutera uvijek, ali djeca su nam vezana, jednostavno su zarobljena s tim kompjuterom. Bez tehnologije se ne može, no provoditi vrijeme u prirodi, na čistom zraku, u druženju i učenju novih vještina, slažu se svi izviđači, nezamjenjivo iskustvo. Samo treba probiti led, kako se to obično kaže. Izviđački klubovi Javor i Hrast potpisali su danas i sporazum o suradnji, koji je zapravo samo pismeni nastavak već dosadašnje uspješne suradnje ova dva kluba. Sporazumom zajednički će raditi na jačanju izviđaštva. Naša je želja da u Osijeku se vrati onaj broj od 5, 6, 10 udruga koliko je to nekada bilo. Ono što je napisano, to nije zapamćeno, jel? Tako da neki način, eto, mi koji smo stariji odlazimo već pomalo, ali mlađi, bilo bi lijepo da oni iza nas, da ostavljamo neki svoj trag i nastojimo ne samo ono što u djeci ugrađujemo, znači ono izviđaštvo, taj dio, nego i ovaj drugi dio, da ipak nešto bude pismeno, da se to vide djeca danas, sutra, da to vide, eto, oni stari su bili ti, pa su misli i na nas, evo. Inače, današnja svečanost i druženje kruna je tjedna osječkih izviđača koji je započeo 13. svibnja. Tijekom tjedan dana organizirane su edukativne radionice, igraonice i druženja. Tako su u prirodi proveli i današnje subotnje prijepodne. Hey ho! Let's go! Hey ho! Let's go! Hey ho! Let's go! Let's go!